A nakon pojave globalne ekonomske krize, siromaštvo je svaki dan sve izraženije. U našoj zemlji, prema podacima Svjetske banke, skoro 48% stanovništva živi na granici siromaštva. Zbog toga je iz godine u godinu sve veći broj korisnika narodnih kuhinja, a s druge strane broj donatora je sve manji. Ukupan indeks siromaštva u Bosni i Hercegovini iznosi 47,1%, ili gotovo pola zemlje je siromašno. Nezaposlenih je 43,3%, dok inflacija iznosi 3,8%. Posljednjih su godina izraženi siromaštvo i glad, na što posebno upozoravaju iz javnih kuhinja, gdje stotine ljudi svakodnevno čeka barem jedan obrok. Iako je gladnih sve više, broj donatora sve manji. Mimo našu kuhinju, u gradu Sarajevo ima 6400 korisnika kuhinje u ovom vaktu. To je ipak nekakva cifra zabrinjavajuća. To je onaj ko može dati, a oni koji još pružaju ruke, mi ne možemo sve podmiriti. A ne možemo podmiriti najtežu kategoriju, penzioneri. Situacija je malo bolja za vrijeme praznika, ali iz Narodne kuhinje poručuju da veliki broj gladnih ljudi treba nahraniti tokom cijele godine. Kako odmiče vrijeme, promijenile se korisnici kuhinje i promijenile se normalno donacije. Više nema puno starih, znate. Sad su više porodica sa djecom. Iz dijaspore je sve manje pomoći kao do sada, kako odmiče vrijeme ove poslijeratno. Svako šesto domaćinstva u Bosni i Hercegovini je siromašno. Najveće učešće u mjesečnoj potrošnji jednog BH domaćinstva imaju hrana i piće. U protekle dvije godine hrana u Bosni i Hercegovini je poskupjela za gotovo 30%, a u isto vrijeme mjesečna primanja radnika nisu pratila taj trend povećavanja cijena. Globalne cijene hrane se povećavaju, što kod BH građana pojačava strah od novih poskupljenja. Ova poskupljenja najteže pogađaju upravo siromašne zemlje, koje će morati da izdvoje još više novca za uvoz hrane, pošto je same ne proizvode dovoljno. Među ove zemlje, nažalost, spada i Bosna i Hercegovina.